Koliko ja znam, ova Svečana akademija dugo ide ovdje u Visinskom, međutim, koliko ja znam, prvi puta grad Zagreb su organizatori. I time isto tako poručujemo da grad Zagreb slavi, a ne da se srami, slavi svoju antifašističku povijest. Mi svi ovdje u ovoj dvorani znamo da je 45. godine na današnji dan, 8. svibnja ili 8. maja, grad Zagreb oslobođen. Prije dva dana, u subotu, sam bio na 13. kresovima na nasipu Save, gdje su upravo partizani i partizanke predloženi Josipom Brozom Titom, 45. godine, pored mosta mladosti, ušli u grad i oslobodili. Završili takozvani režim ustaški NDH i stavili nas na pravu stranu povijesti. Ta tradicija Trnavskih kresova je krenula 70. godina i stala je, kao i mnoge stvari, 90. godina, kada se ovaj grad počeo sramiti svoje antifašističke povijesti i ova zemlja. Na Trnavskih kresovima prije dva dana, koji su počeli ponovno ta tradicija prije 8 godina, od strane mladih antifašista i antifašistkinja, od strane udruge koja se zove Mlade antifašistkinje Zagreba, MAS. Prije dva dana na nasipu Save su bile tisuće ljudi. Tisuće ljudi koji su slavili antifašističku povijest Zagreba. U isto vrijeme 15-ak Pametnjakovića, koji nas i dan danas pokušavaju svrstiti na krivu stranu povijest, ali 15-ak. A više tisuća Zagrebčana, i gledam te Trnavske kresove, sam bio na njima i prije nego što sam ušao u politiku, a kamoli postao gradonačelnik. Gledam svake godine kako sve više i više mladih ljudi dolazi na Trnavske kresove. I to je ono što me ispunjava optimizmom i nadom da je ne samo antifašistička prošlost Zagreba, nego da je antifašistička budućnost Zagreba.